Svaka obitelj treba ono jedno dijete za koje uopće ne zna gdje se nalazi, u kojoj državi, na kojoj strani svijeta, šta radi. Tako mi se posrećilo pa imam sindrom srednjeg djeteta. Stari brat je uvijek radio nepodopštine i kako sam ja dobro učio, uvijek sam mogao ostajati duže u gradu i nisam trebao ništa previše izmoljevati. Dok je on uvijek molio, njemu se uvijek nekako branilo. A mlađeg brata naravno svi obožavaju, svi vole i ne daj Bože da mu se nešto kaže, povišeni ton i trica u školi je kao petica. A dok ja dobijem 5, nikom ništa. Pa onda ja kad putujem, moja obitelj se jednostavno samo šokira gdje sam, jer im nekako ne najavim gdje idem, zato što svaki put kad kažem gdje bi išao, reakcija je, ma ićeš ti znaš gdje. Tako da ja lijepo njih nazovem kad odem na neku destinaciju, pa se mama frapira, ali dobro, bitno da sam živ i zdrav. Mislite li vi da svaka obitelj treba tog jednog za kojeg uopće nitko ne